Ovako je sve počelo. Prije 5 godina Pola minute do van. stvorili smo povijest. 5 sekundi. Već 5 godina nudimo vam zabavu bez granica. Uživajte. I nezaboravne trenutke. Iračani koji žive izvan domovine već su glasovali. Iza nas je 5 godina uspjeha. 5 godina vrhunske zabave. 5 godina brzih i točnih informacija. Već 5 godina postavljamo trendove. Pobjedi šovu! 6 kuna i 10 lipa. A ono što slijedi, novi je izazov. Izazov koji nas tjera dalje, jer vi zaslužujete jedino najbolje. Već 5 godina zajedno. RTL televizija. Pet godina. Pet godina. Pet godina. Pet godina. Pet godina.